Htjeli su da nas zakopaju, no nijesu znali da smo šeme. Poručio im je prije nešto više od 100 godina Krsto Zrnov Popović. Prvi put iz tog sjemena olistala je 13. julskim ustankom, a pupoljci su 90. godina procvjetali na Cetinju, kada je u besmislu rata, koji je razorio cijeli Balkan, crnogorska država, građanska država, poručila oprosti nam Dubrovniče i time nagovještavajući svjetlo budućnosti. – 2006. godine procvjetala je najljepša majska ruža, naša Crna Gora. U 21. vijeku, kada građansko društvo sazrijeva, kada Crna Gora ide putem demokratizacije i europeizacije, mi smo u stvari dobili povampirenje demona iz 90-ih. Demone koji smo mislili da su ostali u prošlosti. Osoba sam koja gleda u budućnost i zato ću te iste demone još jednom zajedno sa svima vama ogromnim katancima zapečatiti i zatvoriti u fioke koje više nećemo otvarati. Na mlade ljude u adolescentskoj fazi psihičke i fizičke tranzicije imaju veliki uticaj svi spoljašnji faktori, a na djecu koja uče po modelu najčešće primjenjuju sve ono što vide kod svojih uzora, roditelja, nastavnika i učitelja. Tako da, dok su oni još mlađi, poražavajuće je u stvari da jedan prosvetni radnik, bilo ko, koristi u stvari njihove sposobnosti i to mjesto zbog kojeg je on u stvari tu, ponižavajući prosvetiteljsku vrijednost i uplićući ih u dnevno-političke situacije. Ko na brdu, pak i malom stoji, bolje vidi no onaj pod brdom. Zato je moja poruka svima vama, s akcentom na moju generaciju, da ostanemo na brdu crnogorske suverenosti, evropskih vrijednosti i kritičkog razmišljanja. Jer krv koja je prolivena po ovom kamenu zarad slobode, konačno oivičena slobodarskom bojom, jer samo heroji vječno žive, a njihova djela ostaju zlatni vez na crvenoj tkanini. Zato, cijenjeni sugrađani, voljene Crnogorke i Crnogorci, hajde da zajedno doprinesemo, neka živi crnogorsko ime, da potomstvo ponosi se njime. Hvala.